Hrvatske Stjepan Mesić. Stjepan Mesić je bio ključni svjedok optužbe. Bio je dvostruki krivokletnik u Hagu. Lažno je optužio Hrvatsku kao agresora u Bosni i Hercegovini. Lažno je optužio više puta Tuđmana kao čovjeka koji se dogovarao s Miloševićem, koji je želio istjerati Srbe iz Hrvatske. Optužio ga je najgori mogući način. On je svjedočio protiv Tuđmana lažno. On je dao mimo zakona sve transkripte iz Tuđmanovog ureda. Tako da je sama Carla Del Ponte rekla, zatrpali su nas materijalima koje ni sama nisam tražio. On je formirao cijeli jedan tim koji je pomagao haškom tužiteljstvu da nađe kakve takve dokaze za teške optužbe. On je kao predsjednik države govorio vani, kao predsjednik, teško optužujući Franju Tuđmana i Domovinski rat. Ali on je sad u mirovini. U stvari nije. I trebalo bi ga poslati u pravu mirovinu. Da ima morala. Podneo bi ostavku i rekao, moja politika je propala. S obzirom da je moja politika propala, da sve one optužbe koje sam ja godinama iznosio i protiv Tuđmana i Domovinskog rata su pale u vodu. Meni ne preostaje drugo nego da se ispričam i povučem u pravu mirovinu gdje mi je mjesto. Ali, evo jučer ga gledam na televiziji. I dalje gledam kako on drži predavanja. Kako on i dalje se vraća na svoju politiku. O drugoj osobi sam i napisao nedavno jedan članak i nju sam uzeo, ona nije najgora. Ali ona je danas na vlasti. Dogodilo se nešto što u demokratskom svijetu je teško moguće. Gospođa Vesna Pusić bila je uz Mesića. Glavni tužitelj protiv Domovinskog rata, Tuđmana i hrvatske politike. Glavna desna ruka Carle Del Ponte Hrvatske, ona i njen brat. Samo da vam nabrojim neke činjenice. Gospođa Pusić je rekla da je deklaracija o Domovinskom ratu, i to je ponavljala, sramota za Hrvatsku. Da je to laž o Domovinskom ratu, jer da nema Domovinskog rata, nego da je bio prljavi dogovorni rat Tuđmana i Miloševića, hrvatskog i srpskog nacionalizma radi komadanja Bosne i Hercegovine. I da će ona i Anton Obilo napisati novu deklaraciju o Domovinskom ratu. Nisu je nikad. Međutim, ta deklaracija, pročitajte, ona vrlo jasno konstatira